Sigurno da emocije, sigurno kad god pogledaš tak neke, sigurno da je ipak bilo najljepše kad si igrao nogomet. A ovako sad si u nekom drugoj funkciji, to je sasvim drugačije. Ali ovo su najljepši dani sigurno za sve nas koji volimo taj sport i volimo ga igrati. Možeš li uopće izdvojiti neki period svoje karijere koji ti je najdraži? Pa imaš svaki svoj period. Početak negdje u Dinamo, posle odlazak u Crvenu zvezdu gdje sam napravio jedan iskorak, odlazak u Španjolsku gdje sam 8 godina igrao. Real Madrid, Barcelona, imao sam tu sreću da sam bio možda i u 2 najveća kluba, sigurno u Španjolskoj, sigurno.